ovoga poglavarstva je da im se riješi njihov, tako reći, stambeno pitanje, njihov stambeni problem i to ćemo riješiti u području grada Makarske u najskorije vrijeme, kada ne možemo na točno sa sigurnošću reći, kada načelnik je da isto tu apsolutnu podršku kao i svi drugi članovi poglavarstva. Meni je drago da je došlo s ovog sastanka, ja i gospodin naš pročelnik Ljubo. Mi smo o tomu već nekoliko mjeseci razgovaramo, tražimo mogućnost. Mogućnost je bila nekoliko lokacija, ali koje nisu prihvatljive za ovaj vid. Pa smo sada, ja mislim, došli do kraja. Naćemo jednu lokaciju privatnom zemljištu, što smo već razgovarali. Idit ćemo u prostorni plan ubaciti tu lokaciju. To ćemo danas razgovarati sa koji ne izrađuju u plan. I ja mislim da smo to riješili, ali to mi ćemo za iduću godinu meti u proračun, ali ćemo onda tražiti sredstva od ministarstva za izgradnju. Jer ima 54 bolesnika, da ih tako nazovem, i sad grad Makarska, ako ne bi njima osigura, to nije na sramotu, da ovako se izrazim, gradonačelnika i ovog poglavarstva, nego to je sramota cijeloga grada Makarske. Ja vjerujem da nema građanina u Makarsku ko neće ovakvu inicijativu podržati, jer ovo bolest je najgore imati u kući bolesno dijete, koje cijeli život njegova obaveza da ga održava. Ne samo to, nego šta će posljednika roditelja nema, šta će sa tom djecom biti. I to je nam cilj i osnov da to podržimo i to ćemo sigurno podržati. I ja mislim da ćemo mi, ne da se razbacijem sa nekim obećanjima, ali da ćemo mi sigurno u idućom godini početi graditi. Ja mislim da ćemo mi, ne da se razbacijem sa nekim obećanjima, ali da ćemo mi sigurno u idućom godini početi graditi. Omljena, možeš što ti samo reći uvjetima rade ovo s obzirom na prostore i na djece toliko koji tu borave? Pa, vi ste dolazili k nama i uvjerili ste se kakvi